Pozdrav svima, vlog jednog potkrovlja 3. Di smo došli? Stolarija ugrađena, druga laga započeta, prva laga, treba još to malo pogledat. Jedna soba je gotova, više manje nije, normalno tu ima još puno posla, ali kako se paralelno radi i struja, u ovoj sobi smo gotovi što se tiče struje, to jest ja sam gotov. Što se tiče struje, znači to je soba broj 1, kao dječja soba. Ovo je sada tu soba broj 2, tu imamo nekih starih ploča koje koristimo za prvu lagu, vidi se struja. Ocrtan je hodnik. Ovo je ostao profil kako sam pokušao objasniti kako će ići hodnik zbog ovoga, zbog dimnjaka. Tu se vidi struja kako prolazi. Tu će biti ormarić, znači evo dvije sobe su riješene, tu piše osigurač 1, osigurač 2. To su žice za osigurače, znači svaka soba će biti na jednom osiguraču sa 3 utičnice. Da li je to puno, da li je to malo, ne znam. Ja kažem da nije puno zato što neće biti to nekakvi potrošači. Tu je isto stolarija postavljena. Ovdje se radila jedna kutija za klimu, zato što smo skužili da nam neće baš stati klima, pa smo išli sa kutijom. Jel, ovo je struja, znači to je struja za klimu. To je kutija. Kutija bi trebala biti poravnata sa zidom. Znači kako će tu ići dupla laga, onda će taman proći, ovo će biti, do tu će biti prva laga, onda će druga laga još sve to pokriti. Tu je, znači, tu se vidi ulaz u jednu sobu, ulaz u drugu sobu, napredak je očigledan, nije se puno nešto pretjerivalo ni raditi. Prekidači, struja, tu je, samo malo, opet ja snimam bez ikakve pripreme. To je znači žica koja je, ja kažem ako nekom treba pojasniti dodatno kako se spajaju prekidači, vjerovatno ću snimiti posebno video za to. Znači to je žica koja ide na prekidač, sad će na nju ići žica koja ide ne na prekidač, ovo ide na svjetlo, tu će ići jedna žica na prekidač i dolazna žica, sad to ćemo vidjeti. Ovo je utičnica, znači ova soba je gotova što se tiče struje i utičnica. Što sam još htio reći, hodnik smo danas ocrtali, znači hodnik će ići tu i onda smo skužili, prvo smo računali da vrata idu, znači da vrata idu od ove točke nekako, tu da idu vrata, pa sam pogledao vrata preko puta i rekao sam da bi bilo puno ljepše da vrata budu jedna preko puta drugih i taman nam prolazi. Ovo bi bio recimo profil i taman bi tu bi došlo dvije ploče i taman bi odavde kretala vrata koja bi bila onda ravna sa vratima preko puta. Jel, to bi bilo ravno. Ide to, napreduje i još eto mala preporukica ako neko ovo i gleda i sluša. Znači, Viko kutija za 8 osigurača, s tim da ćemo tu u potkrovlju imati 6 osigurača. Kutija će biti postavljena ovdje, na ovaj zid. Znači tu će ovako biti kutija. Zato i tu dolaze sve žice, logično. I kažem, velika preporuka za osigurače, znači etijevi. Etijevi osigurači, s njima, evo sa nosom sam pokušao zoomirati. Etijevi osigurači, Viko će vjerovatno biti sve utičnice, svi prekidači, jer onako relativno su jeftini, a dobri su. Znači tu se vidi crta od hodnika, kud će prolaziti hodnik i ovdje će ići, čisto zbog lakšeg silaska, neće ići zid tu, nego će ići zid ovako tu, pa će ovdje biti slobodan neki prostor. I to će biti kao nekakva vrsta ugradbenog ormara. Ništa, hvala na pažnji i doviđenja.